Grlica. Danas sam te volela tužno kao grlica. Za tobom žudela i uzdisala. Danas sam plakala zbog sebe i tebe po nekim putevima posrtala koje nisam ni prepoznala. Boleli su me znaci na njima putokazi veli. U naletima čežnje grlila sam nebo, tamu, umjesto sunca. Danas sam spoznala ljubav svoju prema tebi, svoj usud i kajanje. Grlica postala, nebo zagrlila u pesmi koju još uvijek.